Ovako, evo ja zahvaljujem premijeru Plenkoviću i niz drugih dužnosnika uz župana Bobana koji su posjetili danas Imotski na svečanoj sjednici. Mi smo održali jedan radni sastanak sa načelnicima susjednih općina. Razgovarali smo o aktualnim temama koje su važne za naš razvoj. Smatram da ćemo nakon ovog sastanka te projekte ubrzati, naše smo određene modalitete i svakako će koristan ovaj sastanak biti u idućem razdoblju kako bismo mogli definirati naše projekte. Možete malo konkretnije? Koji su to projekti? Pa trenutno kod nas je dio projekata vezan za dječje vrtiće koje imamo dosta nedostataka, to ćemo svakako rješavati u idućem razdoblju.